Izmjene i dopune generalnog urbanističkog plana bit će jedna od tema sjednice gradskog vijeća koja će se održati u ponedjeljak 29. ožujka. Predsjednica Dubrovačkog HNS-a i kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika Nataša Gabričević najavila je kako HNS-ovci u vijeću neće dati podršku tim izmjenama. Navedene izmjene onemogućuju nadogradnju obiteljskih kuća, što bi moglo biti rješenje za dio mladih obitelji u gradu. Da apsurd bude veći, člankom 5 navedenih izmjena kao razlog izrade navodi se visoka cijena nekretnina u užem dijelu grada koja onemogućuje rješenje stambenih pitanja. Sporno je i to što još nije došlo do jasne definicije suterena, istaknula je Gabričević te dodala kako se ovim izmjenama omogućuje gradnja nebodera na dijelu Park Šume Petka. Kandidat za gradonačelnika Andro Vlahušić smatra nedopustivim da se na predjelu Petke izmjeni visina s otprilike visine uvale na visinu hotela Park. U razgovorima koji sam ja imao sa ljudima koji su uključeni u izradu plana, nitko to nije podržavao. Pogotovo zato što je i urbano pravilo traženo za hotel Sumrati, međutim odbijeno je. Ovdje je dozvoljeno. Ono, prema informacijama koje raspolažem, to je odlučio samostalno Mato Franković, nakon sastanka s investitorom. Što će Dubrovnik štititi i koga štitimo? Nema građana, a imamo investitore. Vlahušić je rekao kako nije u redu da se građanima visina gradnje smanjuje, a da se rekonstrukcija maestrala predviđa na 22 metra. Ističe kako je to odlučeno protivno odluci gradskog vijeća i skriveno od javnosti. Kaže i kako se u skladu s ovim saznanjima dovodi u pitanje i natječaj za prodaju maestrala. Ljudi koji su tada kupili su pod uvjetima koji su vrijedili. Ja se nadam da je vlada donijela pravu odluku, ali drugi ljudi nisu znali da će se moći graditi do 22 metra. Tražić je, rekao je Vlahušić, očitovanje vlade o ovom pitanju. Na samu najavu ove konferencije za medije, aktualni gradonačelnik Mato Franković reagirao je objavom na Facebooku, kojom je poručio da se lažima neće zaustaviti namjera da se izmijeni nakaradni GUP. Napisao je i da strah u očima leži u činjenici kako će možda morati vratiti uzete novce. Vlahušić poručio je kako ne zna o čemu je riječ. Pa ja bih volio da Franković kaže tko je taj ko će odgovarati za uzete novce i da li je to odnosi na mene ili na njega. Ne znam na koga se odnosi, ili na neku treću osobu. Mislim, to je ozbiljna optužba da je neko izmjenama i dopunama GUP-a uzeo novce. Kako bi se postigao red u prostoru, Vlahušić predlaže spajanje upravnih odjela za prostorno planiranje i izdavanje dozvola, povratak povjerenstva za lijepo, proširenje šetnica, parkova i zelenila, ali i uvođenje obveze svakog investitora da na digitalnu platformu postavi svoju lokacijsku i građevinsku dozvolu kako bi sve bilo vidljivo javnosti.